Taj kredit je ispregovaran i mi smo već rekli prije nekoliko mjeseci, onog momenta kad procijenimo da je potrebno da se on povlači, ide se u proceduru koja podrazumijeva ovdje reagovanje ili djelovanje, dakle, naših institucija. U svakom slučaju, dakle, izvjestan, dostupan, dogovoren, evo u nekim konačnim detaljima i u posljednjih nekoliko mjesec dana. Imamo dvije varijante, jedan što mi zovemo mali kredit, jedan koji zovemo velikim kreditom, sa različitim procedurama i sa, dakle, naravno u različitim iznosima.